Bog svima i lijepi pozdrav. Danas sviramo akorde na gitari i kako ih pratiti uz bas linije. Znači, vrlo jednostavna lekcija za početnike, ali za početnike koje već znaju svirati osnovne akorde na gitari. Ako niste, pogledajte slobodno taj video, imate link dolje u opisu. Znači, zove se osnovni akordi na gitari. Jer ćemo danas koristiti 3 jednostavna akorda na ovaj primjer. To će biti G-dur, C-dur i D-dur. Eto, pa slobodno pogledajte taj video. Lekcija će biti kratka, brza, jasna i jednostavna, pa ajmo onda odmah krenuti. Znači, prvi akord će biti G-dur, ovako. I sada u ovom prvom pokušaju ćemo koristiti trzalicu. Evo, primite ovako. I sada nećemo svirati akorde kao što smo svirali u onoj prijašnjoj lekciji sa onim ritmom. Ako ste propustili taj video, naravno imate njega na ovom kanalu. Nego ćemo ovdje sada radije mijenjati ove basove. Znači ovako, nećemo svirati G-dur. Tako, nek ćemo malo baseve izdvanjivati, tipa... Tako. Da malo obogatite svoje sviranje ritma. Evo, znači primite G-dur i sada sa trzalicom ćete ovako, prvo ćete svirati ovu šestu žicu posebno. Eto. I nakon toga možete lupiti ostale žice. Znači vrlo jednostavno, šesta žica i ostale žice. Evo, ajmo uhvatiti nekakav vrlo jednostavan ritam. Ok, malo se slobodno to sami isprobajte, kliknite pauzu i nastavljamo dalje kad ste spremni. E sad, to bi bilo kada bi brojali do 4 cijelo vrijeme, kao četverčetnitisku mjeru, to bi onda bilo 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Međutim, i to nakon nekog vremena postaje monotono nešto, nekako ko da ritam stoji na mjestu. Evo, tako zvuči. Znači, malo ćemo nešto na trećoj dobi nadodati. Nadodat ćemo drugčiji bas. Znači, na prvoj dobi će biti opet ovaj, šesta žica. Onda imamo ovaj udarac na 2. Ali na trećoj dobi nećemo sad opet ponoviti ovu šestu žicu, nek ćemo ponoviti petu. Ovako. Evo ga. Znači, u prvom taktu, znači u ovoj prvoj vježbi imamo šesta žica, ostale žice i onda peta žica. Evo ste vidjeli, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vidite, znači stalno sam izmenjivao ova dva basa. Tako i tako sa lijevom rukom ne morate sada ništa raditi kada je i onako cijelo vrijeme taj akord pritisnut. Znači samo gledajte desnu ruku. Šesta, a peta bas. Evo, čujete? Znači dobili smo ovu melodiju. Pam, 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 pam. Eto, probajte vi i kada ste spremni, idemo dalje. Prije nego idemo na novi akord, u ovom akordu isto možete, na primjer, na trećoj dobi, možete recimo ne svirati petu žicu, nego četvrtu.
umjesto pete. Znači to ćemo onda ovako zvučiti. Šesta, pa četvrta. Šesta, četvrta, G, D, na. Kužite, iz ovog tu smo došli do... To se još zove ovako, ovo se može zvati kad sviramo šestu i petu prima terca, a kad je šesta i četvrta onda je kvinta. Znači ovo je bilo sa tercom, a ovo sa kvintom, odnosno četvrtom žicom. Možete koristiti oboje, svejedno je, ovisi o pjesmi i kako se vama sviđa. U idućem akordu koristit ćemo C-dur, ovako. Evo, nadam se da ste ga već uvježbali od onog videa. Primite ga ovako. E sada, tu ćemo prvo svirati petu žicu, zato što uvijek počinjemo sa najdubljim tonom od akorda koji sviramo, to je zove znači bas nota od akorda. To je u ovom slučaju peta žica, jer vidite ovo je treći prsten na petoj žici i to je najdublja žica koju sviramo u ovom akordu. Znači krećemo ovako, sa petom i onda ostale žice. Znači, evo, probajte vi. Kada ste isprobali, sad ćemo isto ovdje napraviti nešto malo zanimljivije, znači nećemo svirati cijelo vrijeme isti bas, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, nego ćemo svirati ovako, ovaj tu treći prst ćemo na trećoj dobi pomaknuti ovdje gore, na šestu žicu, i onda ćemo svirati tu šestu žicu. I nakon toga preskočimo petu i sviramo ostale žice. Znači, na prvoj dobi smo imali tu, na petoj žici, i onda na šestoj smo mijenjali bas. Evo, sad ću vam ja sporo svirati nekoliko puta da vam bude jasno. Pratite pozornost na moju lijevu ruku. Vidite kako mičem treći prst. Automatski zvuči puno zanimljivije nego da smo samo svirali ovaj C. Ovo je jedan bas samo, ne? Ipak se više događa u ritmu ako izmijenjamo bas. Evo, zvuči puno zanimljivije. Znači imali smo za sada G-dur, C-dur, evo još jedan put, G, C. I sada imamo još jedan akord, D-dur, znači imate jako puno pjesma sa upravo ovim tu redoslijedom akorda, sigurno ćete ih naći mnogo. D-dur, evo vjerujem da znate kako se to svira. U D-duru ćete prvo svirati četvrtu, jer to je najdublja nota, to je bas nota od tog akorda. Znači četvrta žica. I onda naravno ostale žice, prema dolje sve. Znači ovako. Sad tu isto možete napraviti iznimku na onoj trećoj dobi, znači možete opet krenuti sa ovim, 1, 2, a na trećoj dobi ćete koristiti petu žicu. Ovo i onda ostatak žica. Znači opet isto kao u ovom akordu prije i onom još prije, znači uvijek izmjenjujemo basove. Vidite, četvrta pa peta, četvrta, peta, vidite, znači četvrta, peta, četvrta, peta.
to su ta 3 akorda. I sada kada ih ja zajedno sve ukomponiram, to zvuči ovako. G, C, D. I natrag na G možemo. Eto, znači vrlo jednostavno, znači naravno da će vam trebati koji dan da se snađete uopće sa tim. Međutim, evo, obratite pozornost i slušajte tu bas liniju koju smo napravili. Ovo. Na. Znači mi zapravo kad bi samo izdvojili samo te bas, čuli bi ovo. Pam, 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 pam. U C-duru bi bilo pam, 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 pam. U D-duru pam, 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 pam. I G-duru pam, pam. Vidite da se ja malo igram tu i sa desnom rukom, znači nisam samo svirao udarac prema gore, nek sam malo ponekad i koristio dolje gore. Možete i tako, svejedno. Znači onda je D-dur i opet se vratimo na G-dur. Tako, znači igrate se, nema pravila, možete čak svirati i s prstima. Vidite, znači da palac svira ovu 6. žicu. Ako ne znate kako svirati osnovno sa prstima, imate i taj video kojeg ću staviti dolje u opisu. Znači tu vam palac svira baseve, a ova 3 prsta imaju A, oni sviraju donje prve 3 žice. I sada se i tu možete igrati. Eto, to bi bilo to. Hvala vam što ste izdržali do samoga kraja. Nadam se da vam je lekcija pomogla, da vas se malo razveselila i da vam je pomogla kako svirati ritam na malo zanimljiviji način. Kao i na kraju svakog videa, napominjem, imate dolje linkove i na samom videu. Imate linkove za podukagitare.zagreb.com, znači to je tečaj gitare ovdje u Zagrebu. Imate grupnu i individualnu nastavu, upisi su kroz cijele godine. Eto, tako ako ste u blizini, slobodno svratite. A mi se kao i inače vidimo svaku srijedu u 7 sati i ako se pretplatite na ovaj kanal, dobit ćete obavijest da je video novi stigao, da je nova lekcija tu. Pa eto, nadam se da se vidimo i sljedeći tjedan. Lijepi pozdrav!